Danas je vlada uputila u saborsku proceduru nacrt prijedloga zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama sa konačnim prijedlogom zakona u hitnu proceduru. Ovo je vrlo značajan zakon. Najavljivali smo ga odmah na početku preuzimanja rada ove vlade s ciljem demografske revitalizacije Republike Hrvatske. Zakon o rodiljnim i roditeljskim potporama usmjeren je na jačanje obitelji, njihove ekonomske stabilnosti, usmjeren je na poticaj majčinstva, na poticaj korištenja roditeljskog dopusta oba roditelja. Svakako da je značajan iz razloga što Republika Hrvatska uz gospodarski rast, uz povećanje radnih mjesta, povećanje plaća, jedan od vrlo značajnih svojih prioriteta je usmjerena i na demografsku politiku države. Ovaj zakon je namijenjen, odnosno usmjeren je na povećanje naknada, nije usmjeren na mijenjanje ili povećanje prava grupa korisnika, osiguranika ili onih koji to nisu. Iz toga razloga to naglašavam što je Zakon o rodiljnim i roditeljskim potporama koji je na snazi od 2009. godine doživio nekoliko izmjena i dopuna, jedna od tih je i ova, tako da ćemo u narednom razdoblju donijeti jedan kvalitetniji, sveobuhvatan zakonski dokumenat kojim će se jedan možda ravnopravni i pravedni način donijeti sve druge odredbe vezane za poticanje korištenja rodiljnog i roditeljskog dopusta naših građana.